Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 27. novembar 2023. Astrolog Jovana Milikić. Mjesec u jutarnjim časovima prelazi u znak blizanaca u kome će se dogoditi lunacija, to jest pun mjesec. Pun mjesec nas očekuje na početnim stepenima znaka u opoziciji sa Suncem i Marsom iz Strijelca i u kvadratu sa Saturnom iz Riba. Mjesec u blizancima sam po sebi donosi potrebu da udovoljimo svom unutarnjem djetetu, da mu s pažnjom pristupimo i posvetimo se onom što uistinu jesmo. Kada je mjesec u blizancima, sve se ubrza. Primijetit ćemo da imamo problema da svud stignemo i da svima se sa kojima želimo vidimo. Ovo je mjesec koji nas tjera na brzu misao, akciju, pokreće nas ka životu kakvog smo kao tinejdžeri imali. Kada je takav mjesec pun, onda je sve navedeno podignuto na još viši nivo i duplo pojačano. Mjesec u blizancima i u opoziciji s Marsom i Suncem iz Strijelca uz kvadrat sa Saturnom iz Riba signalizira probleme vezane za strance, druge vjere, nacije, pokreće pitanja vezana za državljanstvo, boravak, to jest uskraćivanje istog pojedincima. Javni skandali vezani za neku žensku osobu koja bi da igra na dvije strane će ovih dana isplivati. Sa ovim punim mjesecom se pojačavaju problemi vezani za državne granice i obilježja, a nisu isključeni ni sukobi oko graničnih područja, kao i otkrivanje krijumčara migranata. Problemi sa ilegalnim migrantima i njihovi sukobi u blizini graničnih područja također su slika ovog aspekta. Pun mjesec u blizancima može donijeti probleme s vremenom, opasnost od jakih vjetrova, ali i brzih promjena vremena, u jednom danu kiša, snijeg, sunce. To je naglašeno jer je riječ o punom mjesecu u promjenjivom vazdušnom znaku. Kvadrat mjeseca ka Saturnu u Ribama aktivira bure na moru, kao i opasnost od zemljotresa, poplava, pa i velikih talasa. Područje Italije, Španije i Južne Amerike, kao i dijela Jadrana, mogu biti zahvaćene nevremenom. Pun mjesec se dešava u znaku blizanaca koji vlada putevima, raskrsnicama, a u opoziciji s Marsom u znaku Strijelca autoputevi, u kvadratu sa Saturnom iz Riba kao i u trenutku kvadrata Merkura u Strijelcu s Neptunom iz Riba, što je pogubno za saobraćaj. Problemi sa pijanim i drogiranim vozačima će biti pojačani. Budimo oprezni kao nikada prije u naredna dva dana. Rasijanost je velika. Mjesec u blizancima nas može navesti da koristimo telefon u vožnji u trenutku kada je to veliki problem. Još jednom pamet u glavu. Na poslovnom planu izbjegnimo veća ulaganja kao i poslove u kojim nisu svi parametri jasno definisani. Merkur u Strijelcu u kvadratu s Neptunom iz Riba donosi probleme sa nejasnim uvidima. Uzdržimo se od većih ulaganja. Ono što danas možemo i poželjno je da činimo je da se prisjetimo nekih drugova iz djetinjstva, posjetimo ih i evociramo uspomene na drage ljude i trenutke. Oni koji imaju djecu, danas bi im trebali maksimalno se posvetiti, povesti ih u igraonicu, na kolače, aktivno učestvovati u njihovom danu. Na taj način dobar dio negativnih aspekata prevazilazimo. Dan pogoduje svim prijateljskim druženjima i zabavama uz lake teme, politiku i slično. Zaobiđimo u najširem luku. Mala varnica sada pali veliki požar. Mjesec u blizancima i u trigonskom odnosu sa Venerom iz Vage, pa će mnogi poželjeti da neobavezno flertuju i zavode iako su zauzeti. Pamet u glavu i ovdje. Merkur u Strijelcu u kvadratu sa Neptunom može donijeti poruke koje će neko ipak pronaći, a pun mjesec iznijeti sve na svjetlo dana. Također, obratimo pažnju na to ko nam se udvara. Velike su šanse da krije neko dijete, ženu ili kakvu drugu tajnu. Na
zdravstvenom planu su mogući problemi sa stomakom, želucom, a nisu isključeni ni problemi sa disajnim putevima. Opasnost od zloupotrebe lijekova i droga je velika. Mogući su problemi sa trovanjem hranom. Kvadrat Merkura u strijelcu sa Neptunom uz mjesečovu opoziciju sa Marsom donosi vatru u želucu. Ono što možemo učiniti u ovom danu i narednih, te kvalitetno iskoristiti energiju punog mjeseca i da se prisjetimo nekih svojih mladalačkih želja i zapitamo se šta su naše sadašnje. Vrijeme je da razumijemo da uvijek postoje dva puta, te kada se jedna vrata zatvore, druga će se uveliko odškrenuti. Otresimo sa sebe prah i pepeo neuspjelih pokušaja i zabluda. Ušuškajmo svoje unutarnje dijete i postarajmo se da mu ništa ne fali. Samo tako ni nama, odraslima, ničega neće manjkati. Sjetimo se šta nam je kao djeci bio prioritet. Sreća. Ispred svega ostalog i zato smo manje zamjerali, a više zajedno novog smjerali. Možemo opet, zapravo moramo, ako istinski sebe i svoju dobrobit volimo. U nastavku poslušajte kako pun mjesec djeluje na pojedinačne podznake. Astrolog Jovana Milekić. Ovan. Odličan trenutak za odlazak na put i rješavanje papirologije. Bik. Veći troškovi. Blizanci. Mogući problemi u poslovnim i emotivnim odnosima. Rak. Razotkrivanje neprijatelja, muči vas nesanice i briga oko zdravlja ili nekih poslovnih okolnosti. Lav. Novi poslovni i ljubavni planovi. Djevica. Problemi sa šefom ili jednim roditeljem. Vaga. Nova učenja i putovanja vas raduju. Škorpija, rješavate kredit ili dobivate podršku nekoga. Strijelac, problemi u brakovima i javnosti. Jarac, problem sa plućima i nervnim sistemom. Vodolija, zabava i zaljubljivanje preko ušiju. Ribe, mogućnost preseljenja, radovi u kući i promjena poslovne pozicije. Sretno, astrolog Jovana Milekić, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.